najstarija je folklorna manifestacija na otoku. Prikaz je to kulturnih vrijednosti otoka Krka. U ovom slučaju to je pučka glazba, svirka sopela i pučko pjevanje, narodni plesovi, starinski tanci i jedinstvena narodna nošnja. Godine 1935. 10. kolovoza ostaće zlatnim slovima zapisan kao dan prve smotre prastare glazbe, plesa i nošnje ovoga prostora i jedna od prvih smotri festivalskog oblika u Republici Hrvatskoj. Od tada se održavao s prekidima zbog ratnih i poratnih godina. Festival se održava svake godine u drugoj općini, okupljajući sva otočna kulturna društva. Festival postaje mjesto susreta tradicije i suvremenosti. Prije nego li što započnemo s programom ovogodišnjeg Krčkog festivala folklora, pozdravljam gradonačelnika grada Krka Darija Vesilića, načelnika općine Baška Tonija Juranića, načelnika općine Vrbnik Dragana Zahiju, načelnika općine Malinska Dubašnica Roberta Antona Kraljića. Pa kako i red, u ime domaćina općine Malinska Dubašnica obratit će nam se njen načelnik, gospodin Robert Anton Kraljić. Jedan mikrofon za načelnika, molim. Dobar večer svima, poštovani dame i gospodo. Srdačno vas pozdravljam u ime općine Malinska Dubašnica i ovdje prisutnog gradonačelnika grada Krka i načelnika Baške i Vrbnika, te u svoje ime osobno. Jako mi je drago da vas vidimo u ovako velikom broju i posebice mi je drago da ćemo u ove dvije festivalske večeri večeras ugostiti čak 550 mladih ljudi koji će prenositi našu baštinu i dalje u mnoga desetljeća koja još slijede. Ako je bio 68. bit će sigurno i 100. i mnogo još više njih. Ideja je i cilj da našu baštinu, naši kanti, naši tanci zadržimo još puno vremena za pokoljenja koja slijede. Ja vam želim jednu jako lijepu večer večeras, isto tako i onu sutra kada će nam nastupiti mlade skupine sa cijeloga otoka Krka. Uživajte u večeri i ovime proglašavam 68. festival Krčkog folklora otvorenim. Hvala.